U multimedijalnom centru 3MC održala se promocija kalendara općine Medulin za 2023. godinu. Tijekom događaja bile su proglašene i najbolje fotografije pristigle na fotonatječaj Volin svoje misto, kalendar za 2023. te njihovim autorima dodijeljene vrijedne novčane nagrade koje je osigurala općina Medulin. Ovdje sada upravo u 3MC-u možemo vidjeti 30 slika koje su izabrane iz cijelog tog mora, pristigli fotografija, došlo ih je preko 100 komada, tako da smo stvarno, bilo nam je jako teško odlučiti se koje su najbolje, a od tih 30 ovdje izloženih trebalo je ponovno naći još 13 koji će biti u kalendaru za sljedeću godinu. Znači imamo naslovnu stranicu koja je jedna slika, te svaki mjesec ima svoju fotografiju, a uz to na kraju krajeva morali smo naći i 3 najbolje fotografije koje ćemo nagraditi. Mogu vam reći da nam je stvarno bilo jako teško kad imate toliko lijepih fotografija sa područja naše općine, jako teško izabrati koje su najljepše. Najljepša fotografija pristigla na ovogodišnji fotonatječaj nagrađena je iznosom od 2000 kuna, drugoplasirana iznosom od 1000 kuna, a treće plasirana fotografija nagrađena je iznosom od 500 kuna. Fotografija koja je nastala je, nalazi se u srcu općine Medulin u zaljevu koji se zove Ščuza i slikan je u doba godine kada su najniže vode, to je u siječnju, i onda se vide te sve predivne teksture tog našeg zaljeva i kako to zaista izgleda, koliko to u stvari neobično. Nema se to, nažalost, tu se nema priliku vidjeti sa samog mosta, ali ono, kada se malo čovjek odvoji u zrak, onda se ta perspektiva dobije iz ptiče perspektive, da tako kažem. Kalendar je poseban jer su ga kreirali mještani i posjetitelji općine. Kalendar općine Medulin za 2023. godinu, osim prilikom njegova predstavljanja, mještani mogu preuzeti na porti općine Medulin, odnosno putem mjesnih odbora te na frekventnim lokacijama, društveni domovi, trgovine i kafe barovi na području općine Medulin. Brojne pristigle fotografije na natječaj nisu mogle biti izabrane radi dimenzija i to je svakako ono što ljudi trebaju pripaziti kod slanja fotografija iduće godine. Svih pozivamo ovim putem da se jave i sljedeće godine za kalendar 24. kada se bude izrađivao, ali naravno, kao što ste i rekli, treba se vratiti propozicije kako bi sve te fotografije mogle ući u izbor za najljepšu, odnosno za fotografiju koja će krasiti kalendar općine Medulin.